svetog velikomučenika Prokopija na svečani vaskršnji prijem. Moje ime je Emilija Ujić, imam čast da vas sve srdačno pozdravim i poželim vam dobrodošlicu na našu proslavu najradosnijeg hrišćanskog praznika Vaskrsa. Vaskrs je praznik koji simbolizuje pobjedu života nad smrću, svjetlost nad tamom i nade nad očajanjem. To je dan kada slavimo Hristovo vaskrsenje i radujemo se zajedno o ljubavi, miru i zajedništvu. Sada bih željela da najavim protojereja Miljana Rađenovića koji će pozdraviti sve prisutne goste i podijeliti sa nama nekoliko riječi povodom ovog velikog praznika. Hristos Vaskrse, braće i sestre. Dragi prijatelji, gospodine gradonačelniče, draga ministrice, odbornici, to jeste vijećnici kako državnog i federalnog nivoa, tako lokalne zajednice, dragi prijatelji, privrednici, moji dragi prijatelji koji ste mnogo dragi, kako iz Visokog, tako i Sarajeva, koji ste na svojim funkcijama. Čast mi je zadovoljstvo da vas pozdravim na ove naše radosne praznike kada proslavljamo najveći praznik Vaskrsenja Hristovoga. To je praznik nad praznikom, pobjeda smrti i darovan život vječni. Svaki se od nas svojoj vjeri raduje, svome ponosu, svoje vjeri. Ali prvenstveno se uvijek pozivamo na dobrobit dobrih ljudi i gledamo da imamo u sebi bar ljubavi, one što je Bog dao ljubav prema čovjeku. Najveća je ljubav kada imamo jedni drugi. I kada jedni drugima možemo pokucati na vrata. Mnogi su na ova vrata, ja sam kucao i kod vas su mi se vrata otvorila. Tu želim veliku zahvalnost. Vi znate i poznajete, neki ne znaju u kakvom je stanju, ovaj hram sveti bio, svetog velikomučenika Prokopija ovdje u Visokom, nažalost, ali evo, dao je Gospod Bog snage da zajedno sa vama, sa svojim podvigom, a sa vašom ljubavlju i toplinom koju činite svake godine onoliko koliko ste u vašoj mogućnosti. Ovaj hram je napravljen prije 167 godina i on je nacionalni spomenik Bosne i Hercegovine, na listi je prvoj kategorije. Ima najbogatiju riznicu ikona u ovome svetome hramu, koja je, evo kako smo započeli radove, nalaze se trenutno u mitropoliji kod našeg mitropolita Hrizostoma. Veliku zahvalnost i mome duhovnom ocu i mome mitropolitu Hrizostomu na velikim njegovim donacijama i njegovom velikom podvigu da se ova crkva podigne. Ova je crkva druga po starini posle Sarajevske stare crkve na Baščarši i ona je građevinom slična kao stara crkva i ta prva, kako bi to mi rekli, majka crkava koja je u Solunu, koja je prepočeta i koja je ovdje započeta u ovome. Ona se nalazi na ovdje lijepom mjestu među lijepim ljudima, dobrim ljudima. Ovdje ne gledamo ko je u kakvom vremenu i u kakvom, ovdje se gledaju danas ljudi i ovdje smo svi danas došli da budemo zajedno, da se družimo, da razgovaramo, da lijepe teme, da pjevamo. To nas je Bog i poučio i Bog nas svaki ko vjeruje u vjeru svoju i uči, vjera nikoga neće naopako naučiti, nego samo na dobra djela. Mi smo ljudi koja treba dobra djela da činimo, ne samo ako je u pitanju jedan objekat vjerski, no i sve vjerske objekte. Meni je drago i radosna sam danas da ste se svi odazvali, oni koji kasni, koji će stići. Svima vam toplo se zahvaljuju. Hvala vodećem čovjeku, gradonačelniku koji je ima otvorena vrata za ovu našu crkvenu opštinu, za naš crkveni odbor, za građevinski odbor. Vidjeli smo, oprostite ako svake godine nešto radimo, ali evo na ideju, prošle godine nas je bilo 15-ak, pa tako da evo iz godine u godinu, ako Bog da, da će ovaj prijem na jedan veliki izaći i na veliku ljubav sviju vas. Hvala vam još jednom u ime moje, u ime crkvenog odbora, naše crkvene opštine Visoko, u ime naše mitropolije koji ste se danas odazvali. Nek vam Bog daruje zdravlja, sreće i napretka, kako vama, vašim porodicama,
da smo svi u ljubavi, u slozi, ovaj je život za maleno carstvo i kratko nam je svima ovde. Ako ne budemo pisali i ostavili dobra djela ovde, onda nas neće imati ljudi po čemu pamtiti, ni o čemu ko pričati, kakvi smo i šta smo. Još jednom vam hvala, nek ste mi živi i zdravi, ako Bog da ove godine proslavljamo našu krsnu slavu 21. jula, gdje nam se najavi naš mitropolit, gdje će na velika ovdje, još očekujemo za iduć nedelja je 21. juli, zajedno ste i sada pozvani da dođete, da se radujemo i veselimo i hvala vam još jednom, živi bili mnoga ljeta.